rada o raspodjeli sredstava koji je potvrđeno Dubrovačko gradsko vijeće, dakle vrlo vjerojatno. Oni jako dobro znaju s kojim iznosom parataju. A osim toga, koliko je meni poznato, ulaznica za Dubrovačke zidine je i dio Dubrovačke kartice, muzeje. Jednako kao i ulaznice za muzeje poput za javni gradski prijevoz. Dakle, sasvim sigurno postoji evidencija o tome. Pa je možda preko tih ulaznica? Ja mislim da se treba informirati. Ti su pitanja vezana u društvu prijatelja Dubrovačke starine. Više puta su bile na tapeti i prethodnih vlada. U krajnjem slučaju i izmjene i dopune zakona srušio je Ustavni sud zbog određenih neracionalnih postupanja tadašnjeg gradonačelnika, tako da ja vjerujem da je oko toga sve u redu. Osim toga, upravljanje Dubrovačkim zidinama i ulaganje u kulturnu baštinu jedan je od dobrih primjera kako se ostvarivanje prihoda od kulturne baštine dalje ulaže u obnovu. Mislim da taj sustav treba očuvati, a naravno ako postoje određene stvari koje treba unaprijediti, treba razgovarati sa udrugom i sa gradom. Hvala puno.